Veliki je pritisak na čelnike Europske unije i Sjedinjenih američkih država da se do kraja 2015. godine dovrše pregovori o potpisivanju sporazuma s transatlantskim trgovinskim investicijskom partnerstvu, takozvanom TTIP-u. Napravljen je veliki pomak u pregovorima između dvije strane, zato pozdravljam i potez povjerenice Europske komisije, gospođe Malmström, koja je javnosti prezentirala dokumente koji su omogućili građanima, a i nama zastupnicima, da pratimo tijek pregovora o TTIP-u, te reagiramo na dijelove s kojima se ne slažemo i sugeriramo na one dijelove koji su možda izostavljeni. Uvidom u tijek pregovora, naši građani i vlasti razumijat će pravu svrhu ovog sporazuma između Europske unije i Sjedinjenih američkih država, kojemu je glavni cilj generirati nova radna mjesta i ostvariti gospodarski rast, smanjiti cijene usluga, proizvoda i osigurati veći utjecaj Europske unije i Sjedinjenih američkih država na globalnoj razini, što će biti dobar alat za promoviranje naših proizvoda. Činjenica je da još uvijek postoje područje u pregovorima koje nisu do kraja definirana, što kod građana Unije izaziva određenu dozu straha. Ali važna je novost da će komisija redovito objavljivati dokumente zbog transparentnosti postupka pregovora, a mi zastupnici redovito ćemo izvješćivati o prednostima sporazuma sa Sjedinjenim Američkim Državama za naša gospodarstva, s obzirom da će najveću korist od potpisivanja ovakvog ugovora imati baš građani Europske unije, a na pozitivne učinke možemo računati i u Hrvatskoj i hrvatsko gospodarstvo. Osobno sam uvjerena da će naši pregovarači činiti sve što je u njihovoj moći kako bi osigurali maksimalnu korist gospodarstvu i potrošačima u Uniji i da će osigurati stupanje sporazuma na snagu uvezeni proizvodi iz Amerike koji odgovaraju najvećim europskim standardima. Budući da naši prioriteti su, kao što znamo, zdravlje, sigurnost i zaštita okoliša i gospodarski rast u svim državama članicama.